Pa ovaj cijeli susret je u biti nešto novo u glazbenom pogledu, u glazbenom shvaćanju svijeta. Nešto što smo zaboravili da se sa glazbom možemo približiti svakome. Jer smo vidjeli dijete koje ne govori, pjeva, intonira po glazbenoj ljestvici. Znači, glazba je nešto što je bilo možda i prvo i prije govora. Ovo je nešto veliko kad se mladi ljudi i dobiju šansu i priliku da približe glazbu i glazbenu terapiju ljudima koji imaju poteškoće. Ovo je još jedan veći pomak prema upotrebi glazbe u terapiji djece sa cerebralnom paralizom.